Ali ja vam mogu reći da se ovo dogodilo nama u Zagrebu, kao zagrebačkoj vlasti, ne bi nas skidali sa prvih 10 minuta dnevnika mjesec dana. Ja? A s druge strane, ovo što se dogodilo u Karlovcu, teško se probija u nacionalnoj mediji. Ali to je sad pitanje odnosa prema tome koja je na vlasti. Druga stvar koju želim reći, mogu usporediti, dakle, mi smo imali, dakle, obnove kulturne baštine i cjelovite obnove su izuzetno zahtjevne obnove, samo da kažemo odmah, to nije lako. Obnove starih gradskih jezgri zaista su zahtjevne. Mogao biti ono savršen grad za kvalitetu života u Hrvatskoj, ali da bi to postigli morat ćemo provoditi mjere i mjere urbane obnove, ali i ono što je jedna od naših ključnih mjera u ekonomskom programu, a to je izgradnja stanova za javni najam. Jedna onih ključnih problema zbog kojih se ljudi u ovoj zemlji osjećaju nemoćno, osjećaju se da postoji nepravda i osjećaju da postoji nejednakost. Dakle, jučer smo predstavili 13 ključnih poteza koje trebamo napraviti odmah, a da bi taj osjećaj koji s pravom ljudi imaju barem malo manje. Jedna od tih stvari tiče se pitanja prezaduženosti naših građana i kućanstava. Dakle, prvo želimo onemogućiti prodaju dugova agencija za naplatu potraživanja bez pristanka dužnika. Drugo, želimo omogućiti da svako ko jednom dođe pod ovrhu, kad uđe u otplatu svog duga, minimalno 50% rate ide na smanjenje glavnice. Poručiti svima poljoprivrednicima, proizvođačima hrane i prehrambenom sektoru općenito, da je jedan od naših ključnih koraka za poboljšanje položaja poljoprivrednika i OPG-ova taj da ćemo otvoriti cijeli javni sektor. Cijeli sektor nabave hrane i pića, od vrtića, škola, bolnica, staračkih domova, državne uprave, lokalne samouprave, lokalnim poljoprivrednicima na način da ćemo kao obavezu uvesti zelenu javnu nabavu koja nabavlja direktno od proizvođača, sa lokala, u krugu od 70-50 km kako se ko odredi.